Može. I izdisaj. Mislim da je Hartman s ovom osvještavajućom pričom, zahvaljujući i prepoznavanju ravnateljice ovog doma Maksimir, mislim da smo napravili jednu jako dobru priču gdje smo korisnicima pokazali da zdjelično dno je izuzetno bitno područje koje je vezano za stopalo, za emocije, za kralježnicu, za disanje i da takav vitalan rad zdjeličnog dna može promijeniti kompletno zapravo kvalitetu života. Na udisaj vraćate natrag. Sve ono što smo radili u stajećoj poziciji. Znači, ruke su blokirane, radite izdisaj, pritisnite stopalima i vratite natrag. Ponosna sam što je jedna kuća kao što je Hartman, koji prodaje zapravo sve za inkontinenciju i općenito probleme takve vrste za stariju populaciju, prepoznao moju filozofiju, znači filozofiju body tehnike, koja može pomoći korisnicima, ne samo starije dobi, nego općenito i žene koje su poslije poroda u takvoj problematici, jer im je stalo da pomognu korisniku i da zapravo jedna vitalnost i zdravlje može se ponovno vratiti natrag. Pa onda opet udisaj, otvori se, opustite ventile. I na izdisaj stisnite ruke onoliko koliko osjetite po liniju usisavanja. Dom za starije osobe Maksimir u suradnji sa Hartmanom i Kineziološkim učilištem body tehnike organizirao je tečaj za prevenciju inkontinencije kod osoba starije životne dobi. Uz naše korisnike doma tu su bili uključeni i korisnici kluba za starije osobe Maksimir i gerontološkog centra Maksimir. Imali smo 3 grupe sa ukupno 70 korisnika, a rezultati su bili odlični. I izdisaj, samo zdjelično dno, loptice se stišu. Pa niti na jednoj aktivnosti na koju sam išla nismo radili takve vježbe gdje smo aktivirali zdjelično dno. I sad sam si zapravo poslije toliko godina vježbanja, ja sam si osvijestila zdjelično dno. I to mi je pomoglo, jer na tim vježbama ja više nisam mogla skakati. Ja sam imala 3 poroda i problem je bio kad skočim da mi ne pobjegne mokraća. Međutim, sad ja skačem bez problema. Nakon mjesec dana već vaše radionice, ja sam počela skakati na mojim vježbama na koje inače ide. Kad sam ušla u tematiku, jer naučili ste me neke stvari, prije svega gdje mi je zdjelična kost. Imam 2 svršena fakulteta, ne znam gdje mi je zdjelica. Razumijete? S čim smo opterećeni. A sad ste me to naučili, povezali sa svim, aktivirali ste mi osim ove ciljane vaše body tehnike za zdjelično dno i ono što mi sada prijeti u ovoj dobi životnoj, ta inkontinencija vjerojatno, možda ću si pomoći. I sada probajte udahnuti kao da hoćete sa zdjeličnim dnom dotaknuti stolac. Znači baš idite kontra onog što govorim. Bez straha, lijepo se izravnajte i nemojte disati u ramena. Probajte to maksimalno otvoriti i onda kontrakcijom dovesti usisavajućim momentom naboj i energiju skroz visoko gore do vrata. Evo ga.